Ovoj temi nastavljamo s našim prvim gostom, to je potpredsjednik Sabora, predsjednik socijaldemokrata Davorko Vidović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Znamo svi istražna povjerenstva, osnivala su se, gasila. Kako mislite doskočiti toj zapravo zakonskoj prepreci, a to je da se ne može otvarati istražno povjerenstvo o predmetima za koje je otvoren sudski postupak? Pa tako da se ne istražuje ono što je predmet sudskog postupka. U nacrtu prijedloga koji još nije definiran od strane cjelokupne oporbe koja ide s tom inicijativom, se čini mi se prilično dobro i vješto izbjeglo da se na bilo koji način dovodi u pitanje ili da se na neki način problematizira ova konkretna pljačka od milijardu i preko milijardu kuna, ali se legitimno postavljaju sva druga pitanja koja imaju veze s tim slučajem, naprosto kao nešto što je moglo proizvesti situaciju u kojoj je moguća bila takva pljačka. Znači, od toga kako se korporativno zapravo upravlja u Hrvatskoj, kakva je bila povijest odnosa unutar dvaju partnera ili suvlasnika Mađarske države koja drži 25% ili 40% MOL-a i Hrvatske koja je olako predala zapravo kroz koruptivno djelovanje upravljačka prava susjednoj državi u najvažnijoj energetskoj kompaniji zemlje o kojoj ovisi u velikoj mjeri i energetska sigurnost i samodostatnost zemlje. Dakle, to su legitimna pitanja, ovdje su pobrojana način na koji se donose odluke, način da li se moglo politički utjecati, ako jest, tko i na koji način. U javnosti cirkuliraju, pojavljuju se brojna pitanja o umješanosti u procese razvlašćivanja zapravo Hrvatske unutarine kroz godine iza nas, primarno kroz činjenicu da je zatvorena Sisačka rafinerija, što bih ja iz ove perspektive rekao da je možda čak bio jedan od primarnih ciljeva ulaska MOL-a, ali i ovo što pokušava napraviti premijer Plenković, upravo evo malo čas smo slušali njegovu izjavu, ja bih rekao da on gotovo blasfemično, to je bogohulno, u istu rečenicu staviti Ivicu Račana, njegovu vladu i Ivu Sanadera, ovu koja je transparentno, do kraja transparentno, po svim zakonima, po svim propisima i na inicijativu Europske unije, jer je Hrvatska 2000. godine bila izolirana zemlja, pokrenuo proces traženja strateškog partnera za modernizaciju rafinerija u INI, tvrtki koja je imala ogromnu važnost i utjecaj i u samom Domovinskom ratu. Dobro, znamo kako su se, to je stavljeno u taj ugovor, modernizacija, ali znamo zašto je se krenulo u privatizaciju INE. Uvijek je nedostajalo novca u državnom proračunu i prodaja tog obiteljskog srebra, zlata, blaga, kako već se to naziva ovako govorno, je bila jedna od opcija za kojim je Ivica Račan posegnuo tada. Da, evo ja vam sad kažem, pa ni MOL nije u cijelosti u vlasništvu Mađarske države, niti druge naftne kompanije. Dakle, mi smo trebali krenuti pregovore sa MMF-om i Svjetskom bankom. Ta vlada je Hrvatsku izvukla iz međunarodne izolacije. Mi smo morali poštivati međunarodne norme, uzuse kako se to, kad je riječ o privatizaciji pojedinih dijelova, sektora i tako dalje. Išlo se na 25%, na jednu četvrtinu. To nije prodaja. Država čuva, ima većinu, dala je samo jednoga člana uprave, dakle, sa tom 25 plus jednom dionicom, dakle, da oni imaju pravo sudjelovati u upravljanju, zašto ne? To nije posebni krimen, to je odlična stvar, to je trebalo napraviti i to se napravilo. I to nema nikakve veze sa onime što se događalo kasnije. Niti sa prepuštanjem većinskog paketa MOL-u, niti sa prepuštanjem upravljačkih prava koje, pa mi smo vidjeli u birtiji, su se sastali, ovaj Sanader je dopisivao brojke koliko traži novaca da se napravi, pa to je presuđeno, to nisu insinuacije ničije. I govori da je to, zapravo, izgleda sad da je to kriva, sad je spomenuo i mene, koji sam bio član te vlade,
valjda hačujte, malo je kriv Sanader, možda malo i Vidović, jel, ili ne znam tko. Jel? Dobro, rekao je u srijedu na aktualcu da vas baš poštuje. Bilo je puno njegovih oštrijih odgovora i vrijeđanja nekih zastupnika tog dana. Za vama je... Ne, ja ne doživljavam to nikako. Ja sam u politici i spreman sam, naravno, otrpjeti puno više nego što bi pojedinac i čovjek, mislim, ljudi moraju biti toga svjesni. Ne žalim se ja na svoj tretman i status. Ali ovdje se govori o nečemu, o pokušaju relativizacije odgovornosti koja je neupitno na strani primarno, znači Sanaderove vlade, Kosorićina vlada nije također ništa napravila, Milanovićeva također ima jedan mali krimen o kojem se ne govori. Propušteno je 2013. godine kada je Europska komisija donosila akt, ja sam zaboravio kako se taj dokument točno zove, gdje se definira kritična infrastruktura jedne zemlje, gdje su izrijekom u engleskom originalu navedene i rafinerije, u hrvatskom prijevodu ih nema. Nije to bog zna kakva greška, ali na to se možda netko mogao kasnije vaditi, ali mi imamo situaciju koja je jasna ko dan, to građani moraju znati. Rafinerija Sisačka je zatvorena ne ni za Račana, ne ni za Sanadera, ne ni Kosor, ne ni Milanović, nego za upravljanja, vođenja vlade od strane premijera. Vam na to pitanje, vi ste to postavili na aktualnom prijepodnevu, nije odgovorio, vi ste tražili pisani odgovor. Mislite li da ćete ga uopće dobiti? Znamo da ni saborski zastupnici tako olako ne dobivaju odgovore, odnosno ako ih dobiju, ne mislite da će u njemu biti ponovljeno ono što ste mogli od premijera čuti i u srijedu? Pa ja rijetko, moram reći, koristim taj institut traženja ovoga pisanog odgovora. U ovom slučaju mislim da je to upravo dobra prilika da vidimo što to zapravo vlada. Ja ni jednom trenutku nisam rekao da je premijer Plenković korumpiran, da je lopov, da je kriminalac, da je pljačkaš, da je umočen, da je sumnjiv. Ni jednog trenutka to nisam rekao. Ovdje se radi o tome da bi kroz ovo istražno povjerenstvo s kojim se ide, da bi to bila sjajna prilika i za njega i za njegovu vladu, ukoliko imaju argumente da iziđu pred građane ove zemlje. Neka kaže, ta rafinerija je staro željezo, pa se morala zatvoriti. Ta rafinerija nema nikakvog smisla zbog ovog ili onoga razloga. Bilo je nekih studija koje su govorile, pojavljivali su se naručene i tako dalje. Ja sam pitao na čemu ste temeljili tu svoju odluku. Pitao sam ga jer mu je bilo teško donijeti takvu odluku. Dakle, ne insinuiram apsolutno ništa. Smatram da se olako u Hrvatskoj ono govori, ovi su kriminalci, ovi su lopovi. Iako kriminala i lopovluka ima više nego što bi jedna pristojna zemlja mogla progutati i uz najveću moguću toleranciju prema kriminalu. Ali ovo je znači prilika, ne samo što bi rekao kolega Čačić, da se stvar drži otvoreno. Ovo su pitanja koje ljudi trebaju dobiti odgovor. U ovoj zemlji je kritično povjerenje u institucije. Kako ćeš imati povjerenje ako ti stalno vise i drža se otvorenim pitanja na koja nitko ne daje odgovor? Dobro, odgovori su vjerojatno neugodni, pa se na njih i na takva pitanja koje vi postavljate neće ni odgovoriti. Mi vidimo stav HDZ-a koji su rekli, dobro, vidjet ćemo kako će oporba to sastaviti i hoće li pri tome izbjeći tu zamku oko zakonskih prepreka, no s druge strane kažu da predmeti za koje su otvoreni sudski postupci ne mogu biti istražna povjerenstva. Dakle, oni u startu misle da ćete se vi poskliznuti na tom pitanju i da jednostavno neće ni doći do osnutka istražnog povjerenstva. Meni je žao. Mislite da se HDZ zapravo boji te priče? Naravno da se boji. Naravno da se boji. Ja sebe pokušavam uvjeriti, evo već 6 godina, pokušam se uvjeriti da je Plenković, kad je dolazio na čelo HDZ-a, iskreno mislio, mora mijenjati HDZ da bi se promijenila Hrvatska. To je bila jako dobra, pametna i ozbiljna izjava. Ali za te izjave moraju stojati djela. Desio se neki pomak od desnice prema centru. Dobilo se nešto u ideološkom smislu i tako dalje. No međutim, sam taj supstrat, to na čemu počiva ta stranka, se nažalost, ja sam to govorim kao stari političar, to se ne da riješiti bez barem 2 mandata u oporbi. Klijentelizam, korupcija su tamo, tu nema ideologije, tu nema nikakvih vrijednosti.
Ja mislim da je toga i Plenković svjestan. On to ne može, nema on tih mehanizama, tih alata da unutar vlastite stranke uspostavi mehanizme. Niti je postojala volja u ovih 30 godina da se taj partijski način upravljanja javnim dobrima u Hrvatskoj promijeni. Ja sam neki dan isto tako izjavio, 75 godina mi imamo taj sustav. Nekada je Savez komunista postavljao svoje kadrove. Onda su se ti neki komunisti prebacili u njih 90.000 po prilici mahom bivših socijalističkih direktora u HDZ, pa su nastavili po starome. Mi kad smo bili vlada, ja govorim o vladi za koju znam, 2000-2000, bili smo pod pritiskom nekih naših koji su brzo došli i govorili da su uvijek bili SDP-ovci, tipa, meni su kao ministru postavi ovoga našeg, lijepio plakate da bude direktor centra za onoga mirovinskog osiguranja u, ne znam, županiji XY. Što ima od kvalifikacija, ali profesor fizkulture i dobro lijepi plakate. Dakle, mi moramo sustav upravljanja u ovoj zemlji koji dovodi do korupcije, koji generira i INA nije eksces. Ja vas uvjeravam, bez da imam konkretne podatke, razgrnimo HEP, Hrvatske vode, Hrvatske šume, sve tamo gdje se vrte ogromni novci, naći ćemo nevjerojatno loše stanje. Mi kao socijaldemokrati ćemo u narednih 10 dana pokrenuti jednu ozbiljnu raspravu o korporativnom upravljanju Hrvatskoj i nadamo se dobiti, vraćam se sada i kao odgovor na vaše pitanje, nadamo se dobiti tu pozitivan feedback i od HDZ-a. Ako oni nemaju, oni će političku štetu doživjeti, budu li ovo... Dobro, oni kažu da im je ova afera i politički naštetila, vidjelo se to i na rejtingu i sada su sljedeći potezi. Dakle, danas je premijer rekao da se nikada još nije do sada dogodilo da zbog afere koja jest velika, da ode cijela uprava kompletna, trajao je taj proces, oni su sada to počistili, postavili su nove ljude, Mađari svoje, hrvatska strana svoje ljude koji imaju doduše mandat od 6 mjeseci, pa je pitanje što se tu može bitno promijeniti. Uglavnom, kaže premijer, karte su sad na stolu da se mijenja ovo što je možda i veći problem, a to je upravljačka prava i način na koji je INA do sada prolazila u tom braku s MOL-om, očito na svoju štetu i na štetu konačnice Hrvatske države. Dakle, može li se ta priča sada zatvoriti na način, aha, promijenili smo ljude, sada ćemo tvrđe s Mađarima, ova kriza je dobro došla da se tu i sama zemlja tvrđe postavi kada su energenti u pitanju, ali da se pokuša s njima promijeniti cijeli model. Je li, očekujete li vi da sad tu neki novi vjetrovi sad zapušu u tom odnosu i na MOL, da doista sad neka uprava koja će se birati na nekom javnom natječaju za 6 mjeseci, mijenja te stvari? Ili sad ste spomenuli ovdje cijeli niz državnih tvrtki za koje mi ni ne znamo ni kako posluju, ni što se s njima događa. U natruhama se tu pojavljuju neke sumljive situacije, moguće neki problemi koje onda eto, istražuju možda neki drugi istražitelji na Hrvatskoj. Ja, naravno da ne. Evo, malo čas sam rekao i zašto ne. Možete postaviti 3-4, ne znam koliko člana uprave, najpoštenija, najeducirana, najsposobnija i tako dalje. Ukoliko nema političke volje da se cijeli taj sustav promijeni, to korporativnog upravljanja, to znači, to uključuje po meni čak i neovisne stručnjake koji će imati nekakav kontrolnu funkciju, revizorsku i tako dalje, koji mogu biti iz inozemstva i tako dalje. Da, ali razumijete o čemu mi pričamo? Dakle, da. Mi sad imamo neće te mehanizme. Ne, imali smo upravu, imamo nadzorni odbor, postoji INA, postoji revizijski odbor. Yes. Dakle, sve što se tiče tog nekakve šeme koje možete naći u nekim udžbenicima je zadovoljena, ali svejedno su se uspjele događati ovakve stvari, ovakve pljačke. To znači da je u samom modelu, imate nekoliko tih, nisam ja stručnjak, ali su mi ljudi objašnjavali neki anglosaksonski, američki, ovaj onaj sustav, na koji se može uvesti transparentno. Postoje kako se to zovu, protokoli po kojima se točno mora postupati u tom korporativnom upravljanju. Ne može se desiti da inženjer, da direktor 4. ranga može napraviti pronevjeru od 1 milijardu kuna u roku od godinu dana. Dobro, možda će čovjek klasificirao potpise od sebi nadređenih.
ja sam rukovodio sustavom koji je... Ali mislim, INA, oprostite samo, INA je toliko velika tvrtka koja bi ima sva ta tijela koja bi trebala pet puta provjeriti, bilo, to su ogromni ugovori, ogroman novac se vrti. Dakle, zaista onda pitanje kako je do ovoga došlo, a da niko drugi za sada nije odgovarao. Vidim da oporba inzistira na tome da je nadzorni odbor propustio tu nešto. Da. Mislim, uvijek se tu pitamo čemu služe nadzorni odbori koji dođu na sjednicu jednom ili već koliko puta se održava sjednice nadzornog odbora, njima uprava ili već management dobiju nekakve papire u kojima sve to kao ispada da je u redu. Mislim, pa ja govorim da to ne valja. Evo, kao ministar sam upravljao sa 35 milijardi kuna. U to vrijeme je to bilo skoro pa pola proračuna države. Ja ništa nisam potpisao što nije bilo pet ili šest čak parafa potpisa prije nego je meni došlo na stol. Dakle, postoje, velim, protokoli, postoje odgovornosti za svaku situaciju se može znati. No, to je danas praktično i vrlo jednostavno napraviti. Nijedan dokument kojega generira firma ili ne znam tko ne može biti neoznačen i, kako bih rekao, da se ne zna u svakom trenutku gdje se on nalazi, u kojoj fazi, tko je odgovor, koga zadržava i tako dalje. To je pitanje samo da li vi želite ili ne želite imati transparentan slučaj u kojem, sustav u kojem se to ne može dogoditi. To je ključno pitanje. U ovom slučaju, kada je riječ o INI, dakle, ti tri čovjeka, ako se ne ide u temeljitu, to sad otvara drugo pitanje. Ovo je dobra prilika da se porazgovara i ja se priklanjam, i to sam negdje prije jednom mjesec dana najavio, onim rješenjima koje idu za tim da Hrvatska ima pravo preuzeti upravljanje, dobiti ključni tu prevagu kroz predsjednika uprave, upravljačka prava u INI uz prisustvo MOL-a i tako dalje. Nemam ništa protiv da MOL, INA MOL, da bude uspješna kompanija, da bude profitabilna i tako dalje. Ali se ta profitabilnost ne smije zasnivati na uštrb interesa, energetskih interesa, interesa ove zemlje. To je smisao javnih poduzeća. Hrvatske šume nisu tu, na primjer, da proizvode ne znam kakav profit, da sijeku drva, da iznose, nego da čuvaju ta dobra. Ovdje se radi o energentima. Hrvatska je prije 30 godina 80% svojih energetskih potreba zadovoljavala u zemlji. Mi smo bili samo dostatni. Sada je obrnut, sada 20% mi toga možemo. Dakle, ovdje se radi o tome da li se gospodari, da li se upravlja resursima onako kako to zahtjeva najviši interes ove zemlje, da li su uspostavljeni sustavi upravljanja koji tome služe ili ne. I tu je politička odgovornost. Dobro, ali sada je fokus na INI. Kažem, mi ste spomenuli sada tu, evo, i HEP je velika priča. Tako je. Ali mi imamo situaciju u kojoj postojeći predsjednik uprave dobiva svake šest mjeseci produžetak mandata. Dakle, ne ide, ne biraju se novi ljudi, nova uprava. Kako to objašnjavate? Zašto to je sad neki status quo? Sad imamo jednu vrlo kompliciranu situaciju i za HEP, koji će morati preuzeti dobar dio ove krize. Vidjet ćemo kako će se zapravo izvući svega toga. I evo, i u HERA-i je čovjek koji je odgovarao vama, saborskim zastupnicima, zapravo osramotio funkciju koju obnaša. Dakle, da, ja to ne bih pripisao samo lošem izboru ljudi. Čak sam testirao neke malo ove stare vukove koji su bili nekad direktori INE u 90-ih i 2000-ih, koga bi oni stavili, koga oni vide tu kao stručnjaka. Većina se njih složila da kvaliteta, znanje i tako dalje nisu od presudne važnosti ako nemaju oni mogućnosti da sustav promijene. Opet se vraćamo zapravo na ovu. Tako isto i sa HEP-om. Imamo drugi problem, sad smo ga već vidjeli. Ljudi više ne žele te funkcije. Onaj tko je osvijestio u kakvom se problemu može naći, neće toga prihvaćati. Preuzimati odgovornost, a pritom ne imati definirane jasne mehanizme kako ti možeš upravljati zapravo sustav i preuzeti odgovornost, to nitko ozbiljan neće prihvatiti. Dakle, mi imamo dvije dobre prilike. Sad je dobra prilika da o tome otvoreno porazgovaramo. Mi iz oporbe, ili barem mi socijaldemokrati, svesrdnu podršku ćemo dati
HDZ-u, vladajućima, da taj model promijene u korist ove zemlje. Svesrednu pomoć. To je jedna šansa, druga šansa, velim, da vrate se upravljačka prava i da konačno, valjda, netko osvijesti da mi moramo imati ozbiljnu energetsku strategiju. Zatvaranje Sisačke rafinerije, to je, čini mi se, ono što je najviše nanerviralo i o čemu ni riječi se nema premijera, je bilo mimo energetske strategije Hrvatske. To je bilo suprotno. Kao što je bilo suprotno i zakonu o energiji. Dakle, to su protuzakonite odluke koje je donio on ili netko koga je on ovlastio da može donositi takve odluke. Mi na ta pitanja moramo dobiti jasan odgovor. Jasan odgovor meni i javnosti ili ne znam kome se mora odgovoriti na to pitanje. To je središnje pitanje. Na temelju čega ste i u čijem interesu donijeli takve odluke? Dobro, tu smo, premijer se pokušao iz tog pitanja izvući na način da su svi ti modeli upravljanja, loši poslovi, odluke, dio je odgovornosti na upravi, dio je na naslijeđenim zapravo međudioničarskim ugovorima. No, s druge strane, kada spominjete zapravo sada tu cijelu problematiku, kažem, nećete, zašto mislite da bi uopće HDZ tu nešto mijenjao, kažete, vi biste im pomogli, ali sad smo otvorili cijeli niz tema, pitanje poduzeća u kojima se ne događa ništa i neka ni se očito ništa mijenjati. Ovo je, ovo što ja sad govorim, ovo je ponuda. Ovo je apel, ovo je poziv. Ovo je poziv. Prije nego što tražimo, siđite s vlasti, ne volimo vas. Dobro, to ste već tražili. Mrzimo vas i tako dalje, ne znam što će oni sve reći. Dajte napravite, imate još 2 godine, godinu i pol mandata, ne znam, 5 mjeseci. Dajte napravite nešto. Dajte napravite nešto, vi ste odgovorni. Ako oni ne shvaćaju da je to tema koja se više ne može staviti po tepih, ne može se staviti. Nešto će sad oporba eto to umjetno držati, pa eto da ima neki razlog. Dobro, ali koliko je, mislim, vidite u kojem mi obrascu živimo. Da se ova afera nije razotkrila, niko danas o INI i promjenama modela upravljanja i vraćanja upravljačkih prava ne bi govorio. Dakle, bilo je tu nekih onih čuvenih obećanja za Božić o vraćanju INE, pa je bila ta ponuda koju MOL naravno nije prihvatio i manje više je to oko INE bilo sve. Bio je određeni status quo i ništa se nije događalo. Sada je ova afera otvorila ta pitanja. Ja vas pitam zbog čega mislite da se jednostavno neće pustiti da se slegne malo prašina, došli su neki novi ljudi, doći će neka nova kriza. Pokušat će se. Mm-hmm. To, nemam ja iluzija. Može to izgledati malo naivno, ali sam dobro namjeren. Hoću reći, imate pravo, imate mogućnost, dobili ste šansu. Dobili ste priliku. Pokažite da niste, da ste vi drugačiji HDZ, da je ovo drugačija vlada, da ste odgovorni, da ne amnestirate lopovštine koje su bile prije. Iziđite pred građane, ispričajte se i recite idemo sada iz početka, pravimo novu priču. Premijer bi vam odgovorio, ali mi to mijenjamo. Evo, promijenili smo upravo. On kaže to se nikad do sad nije dogodilo. Ljudi koji su uhvaćeni u kriminalu, pa makar bili i HDZ-ovci, završili su Remetincu, ili se protiv njih vode sudski postupci. Za 6 mjeseci će otići neka druga uprava. Oći ćemo druga uprava, odlazimo ministri. I on će opet reći, evo vidite, mi smo opet dobro. Pa mi smo, kad je izbila afera, ova pljačka INE, doslovno, bukvalno, premijer je rekao, molim da nam se čestita, jer smo uspjeli spriječiti pljačku, taj novac je kao već u državnom proračunu. Ja sam šaljivo odgovorio premijeru, čestitam. Dakle, to ne može biti ni za koga koji ima iole malo sposobnosti kritičkog rasuđivanja argument za bilo što. U ovom slučaju čak INE su podbacili, zatajili su ključne institucije. Nama, mi smo dobili to preko banke i to pitanje koje banke i pitanje od kojeg službenika. Da li je bilo moguće, a da to uprava te banke koja je to otkrila nije znala,
da se u nekoliko tranši taj novac prebacio, treba pola milijarda kuna prebaciti nekome. Čujte, ja da vama sad uplatim, ne znam koliko, 100.000 kuna. Više od 100, da. Morali biste vi objasniti od kuda te možda spustili taj prag, ali dobro, zbog uvođenja eura treba to provjeriti. Vrlo kratko za kraj, danas se i premijer referirao na aktualno prijepodne, u kojem ono voli uživati svoju ulozi dominacije. Kaže da vi zapravo svi iz oporbe prepisujete iz novina, čitate neke članke, onda potom formulirate nemušta pitanja, dakle da ste prepisivači bez vlastite ideje i da onda vjerojatno i ne zaslužujete bolje odgovore koje dobijete. To je moj nastavak misli, ali vjerojatno je to bila poruka. Pa mislim, može se to odgovarati. To je zapravo njegov odgovor govori, pokazuje koliko je niska razina poštovanja prema Hrvatskom saboru. To je druga velika tema. Mi smo uspostavljeni kao parlamentarna demokracija. Nikad to nismo bili. Imali smo 90. prezidencijalni sustav, sad imamo kancelarski sustav. Dakle, ono mjesto za koje ne znam tko rekao Šeks ili ne znam tko 90. samo je dragi Bog iznad njega. To mjesto je toliko poniženo i neki dan na aktualnom prijepodnu. Meni to bilo i gadljivo i negledljivo i to me pridonosi ne samo vlast, nego i oporba. Svi oni koji prave već godinama performanse, prave tamo nekakve spektakle, ne znam, morali su se prilagoditi i tako dalje društvenim mrežama, pa medijima koji traže samo da, površinu. Pa zaradili su. Samo su se prilagodili. Dakle, ne, ali hoću reći da nisam ja tu a priori za sve. Parlament je izgubio, nažalost, i taj aktualni sat je izgubio svoje značenje. Ali zbog čega? Vi ste dugo u politici. Ja mislim da nema više te ozbiljnosti, da se sve skupa svelo zapravo na jedan neozbiljan posao. Predsjednik vlade, ako bi htio biti vjerodostojan, ako bi htio, ako hoće tražiti povjerenje ljudi da vodi ovu zemlju, bi morao pokazati da je sposoban nadići pa i osobnu provokaciju, pa i uvredu koja mu ide. I pokazati svojom ozbiljnošću da je on nešto drugo i drugačije i da se neće baviti sitnim PR-om ili ovakvim jeftinim podcjenjivanjem ljudi koje je netko izabrao. Ja se s HDZ-ovcima, s ne znam, Domovinskim pokretom, suverenizam, ne slažem ni u čemu. Ali ne mogu ih uvrijediti jer vrijeđam i one ljude koji su njima dali glas. Kako sutra mogu tražiti povjerenje da vodim ovu zemlju? Gospodine Vidoviću, hvala vam. Naravno, mi ćemo pratiti i pokušaj oporbe da se osnuje istražno povjerenstvo oko INA-e s cijelim nizom važnih pitanja. Vidjet ćemo što će se iz toga na kraju izroditi. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama.